jer dogore je teško doći. Pa to je Bobovac gore. Ja. Mi smo išli starim putem okolo. U maju. Dočko nas onaj njihova naj. Od njega piše. Nalazimo se u bivšoj župi Trstivnici. Pored prelijepog mozaika koji je napravila umjetnica Svjetlana Bojić, koji prikazuje kraljevski grb sa monogramom, dvor i jednog od bosanskih kraljeva. Na latinskom je gore napisano Trstivnica, sjedište bosanskog, sjedište bana, odnosno kralja, mada nije naglašeno bosanskog, iako bi trebalo. I na bosančici je dolje napisano Sutiska, naše stolno mjesto. To je znači prijestolno mjesto bosanskih kraljeva. To je čisto mozaik, znači da se obilježi sam ulaz u dvor, a sam dvor ćemo posjetiti ovamo. Nakon što uradimo fotografisanje ovdje, znači pojedinačno, grupno, kako želite, 10 minuta. Pa bio je se nagovorio. Što ne treba? Pa mislim, stvarno. Evo je. 31. godine, odnosno postoji jedan podatak iz Dubrovnika da je mletački drvorezbar Nikola od dubrovačkog knjeza dobio dozvolu da radi na bosanskom, na dvoru kralja, odnosno bana Stjepana II. Kotromanića. Tako 4 godine. Tako da je to podatak da su se radove obavljali otprilike oko 1340. kada je u pitanju ovaj dvor. I ovo je bila prva faza radova. A baš u isto vrijeme je tada i početa gradnja Franjevačkog samostana koji je u blizini. E sad, lokacija na kojoj se trenutno nalazimo je Vještačka Zaravan, koja se naziva Trgom. A ovdje, ove prve zidove koje vidite ovdje, to je kapela Svetog Grgura Čudotvorca. Neki ga miješaju sa Svetim Grgurom Nazijanskim, koji je rođen 300 godina kasnije, međutim to nije to, a inače Sveti Grgur Čudotvorac je bio poštovan u istočnoj crkvi, u zapadnoj crkvi, ali također mnogi smatraju da je bio poštovan u crkvi bosanskoj, pošto u crkvi bosanskoj iz zapisa crkve bosanske, kao što je oporuka Gosta Radina, može se zaključiti da je crkva bosanska poštovala svece, a sam Sveti Grgur Čudotvorac je bio zaštitnik Bosne i bio je na novčićima srednjovjekovnih banova, odnosno bosanskih kraljeva. Tako da je prva je građevina, znači kapela. Iza nje dolazi istočna palača, odnosno palata, evo kako to kaže, koja je bila prvi dvorski kompleks do same kapele. I znači ovo je prvi dio dvora koji je počet sa gradnjom. S ove strane možemo vidjeti potočić Urvu. Urva se zove potočić i on dijeli dvor na dva dijela. Tako da sa druge strane potočića Urve imamo tri važnije zgrade. Donji dvor, gornji dvor i aneks gornjeg dvora. S tim da je bilo i iznad gornjeg dvora je bilo drvenih pomoćnih objekata, kao što su zanatske radnje, kovačnice i tako dalje.